stečeni krivičnim djelom... Jerko i Slavko Ivanković Lijanović označeni su na sudu Bosne i Hercegovine kao tvorci organizirane kriminalne grupe. Njom su rukovodili u periodu od 2007. do 2012. godine i to tako što su osnivanjem većeg broja firmi s minimalnim osnivačkim kapitalom od blizu 1000 eura nanijeli milionske štete budžetu, a sebi pribavili protivpravnu imovinsku korist od blizu 7 miliona eura. Gašenjem jedne nastala bi nova firma, preuzimajući sirovine, proizvode, opremu, pa i uposlenike od stare firme. Samo su više milionski porezni dugovi ostajali. Zato je sud BiH izrekao kazne od 3 do 12 godina zatvora. Normalno da će se žaliti, jer ovo je presuđena stvar. On je prekršajno već kažnjen na širokom bregu za sva ova krivična djela. Tome, opći je princip da neko ne može biti suđen za isto djelo dva puta. Sačekat ćemo pismeni otpravak presude i uložiti žalbu u koju sam uvjeren da će imati rezultate. Od 10 optuženih jedino je Jozo Ivanković Lijanović oslobođen krivice. Mislim da smo tijekom postupka dokazali da nema nikakvih dokaza da bi gospodin Jozo Ilijanović počinio djelo za koje se tereti. Tužilaštvo BiH navodi da je riječ o najvećoj prvostepenoj presudi u predmetu financijskog kriminala, jer osim zatvorskih kazni predviđa i povrat nezakonito stečenog novca u budžet BiH. Prvo optuženi Jerko Ivanković Lijanović nije prisustvovao izricanju presude, kao ni njegov advokat. Smatra da je riječ o politički montiranom procesu, što će, kako navodi, potvrditi više sudske instance. Jako mi je žao da je i Vijeće suda Bosne i Hercegovine podleglo političkim utjecajima i pokušalo donijeti osudu za nešto što nisam počinio. Očito se radi o daljem političkom pritisku kako bih odustao od političkog angažmana. Jerku Ivankoviću Lijanoviću je još u januaru izrečena kazna zatvora od 9 godina. Kantonalni sud u Tuzli okrivio ga je u prvostepenom postupku zbog zloupotrebe položaja i ovlasti, jer je kao federalni ministar poljoprivrede dodjeljivao poticaje za razvoj te djelatnosti. Sud je utvrdio da je riječ o lažnim poticajima. No to nije zaustavilo Lijanovića u poslovnom, ali političkom djelovanju. On je još na slobodi. Nadina Malić-Begović, Al Jazeera, Sarajevo.